أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم تسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio sa blagodatima, a najveća blagodat je blagodat upute, salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj porodici, ashabima, šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Rasulullah nas je sallallahu alaihi wa sallam naučio da svaki govor, posebno govor, kad pozivamo Allahu, počinjemo sa zahvalom njemu i sa salavatom poslaniku alaihi salatu vesela. I zato sam prvo ovako počeo kao što uvijek počinemo, a onda bi vas zamolio da, kao što uvijek kaže, molim vas braćo i sestre, evo 10-15 ljudi stoji na vratima ovdje, ako možete ikako, pričite još malo naprijed, pričite, pokušat ćemo koliko možemo slobodno, dakle svaki slobodan prostor da stanemo svi bereketa radi. Znam da smo to puno puta ponovili, ali primijetio sam da ono što stalno ponavljamo nekako nam uđe u našu podsvijest i nadam se da to postane dio našeg karaktera. Praveći mjesta bratu na sjelu, praveći mjesta sestri u nekom skupu, Allah dželešanuhu nama otvara mjesto i na dunjalku na ahiretu. Kazali smo 100 puta. Samo treba srce da bude ubijeđeno u to. Budi ubijeđen da kad napraviš bratu mjesta, kad mu nešto dadneš, kad mu otvoriš neki put, da ti Allah uzvišeni sigurno otvara još veće dobro koje tako Bog da očekuje. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo dalje da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Evo, ove ajet koje je Halid Efendi proučio, subhanallah, opet slučaj ne postoji. Vjerujte, planirao sam nešto upravo tom ajetu da spomenem jer će na večeras u fokusu biti jedna tema nama dobro poznata kroz hadis, ali razmišljam opet kako Allah dželešanuhu spaja i kako određuje gospodar da se podudare neke stvari. Nemojte da mislite da je nešto slučajno u vašem životu. Nemojte da mislite da su slučajni ljudi koji ste upoznali, a koji su vas oduševili. I nemojte da mislite da su slučajni ljudi u vašem životu koje ste upoznali, a koji su vas razočarali. Slučaj ne postoji. Uzvišeni gospodar je vladar naših života, dao nam je slobodnu volju u okviru koje mi možemo da biramo i zato ćemo biti odgovorni. Ali u konačnici on zna šta je bilo, šta se dešava i šta će biti. I on zna šta bi bilo kad bi bilo. I gospodar je znao naš izbor i zato mi kažemo Allah dželešanuhu je sve odredio. Ali u stvarima koje su tvoja slobodna volja, gdje možeš da biraš, to je ono zašto ćeš ti imati odgovornost. Zato nemojte da mislite da slučaj postoji, jer gospodar je taj koji je savršeno odredio i upravio naše živote, a u stvarima gdje možeš da biraš, tu ćeš i odgovoran da budeš. Sjećam se dobro one jedne izreke kad su pitali imama Gazalija, da li je čovjek, kaže, primoran na djela ili može da bira? Da li je primoran da radi, eto Allah odredio, slučajno je sve tako, Allah je odredio, ili može da bira? A onda velikan put sredine, naravno, Imam Gazali kaže, čovjek je primoran da bira. I zato, braćo i sestre, uvijek razmišljajte, dakle, u svemu što vam se desi, u nekoj banalnoj, bezazlenoj situaciji, pokušajte da nađete neki ibret, neku pouku. Inne fi zalike la ibrata li ulil absar. Kaže Allah, to je pouka za one koji gledaju. I opet ponavljam, ne očima dunjalka, nego očima dina. U svemu što vam se desi. I onda razmišljam o ovome što se ovi ajeti podudarili, jer razmišljao sam da li da ispričam tu, da je ne ispričam, onda gospodar kao da šalje poruku, to je možda vrijedno da se spomeni, da se taj ibret, odnosno da se ta, da kažem, lekcija ponovo ispriča, vezano je za dovu Junusa, alejhi selama, o tome ćemo nešto kasnije da nešto kažemo. S obzirom da je hadis malo duži večeras, odmah na početku da proučimo dovu Fatihu imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitav Ridan lillahi ta'ala al-Fatiha. Došli smo do 780. hadisa u zbirci imama Buharije. Interesantno je, braćo i sestre, iza nas je sigurno nekoliko stotina druženja već preko 10 godina unazad, subhanallah. I molimo uvijek Allaha dželešanu da čuvamo, odnosno da nam on čuva dobre navike u našem životu. Molimo Allaha to. Pazite, više od 10 godina se družimo, pročitali smo 780 hadisa tek. I ako Bog da nijet je uz Božiju pomoć, bez obzira ko bio živ od nas, ko sjedio ovdje, da se do sudnjeg dana uči i čita hadisi poslanika sallallahu alaihi sallam. Jer znate zašto to ponavljam? Da naučim onu lekciju. Često čujem ljude, kaže, ja se, kaže, uzdam u to svoje djelo. Kaže, ako vi ilu šta se, kaže, uzdam da mi Allah dželešan, kaže, to je zato što klanjam, to je zato što, pazite, treba činiti dobra djela. Allah nam je naredio. I dobra djela su preduslov da uđeš u džennet u Allahu milost. Ali ne smiješ se nikad na dobro djelo osloniti. Na Allaha se oslanjaš. Ne na dobro djelo, na gospodara se oslanjaš. I zato, zašto će džennetlije biti u džennetu ako Bog da u vječnoj nagradi? Jesu zaslužili to? Matematički nisu. Jer ti si robova Allahu 50 godina, 60, 70. Da nijedan grijeh nisi uradio, a nisi melek. Po pravdi bi bilo 70 godina u džennetu. 700 godina, evo, zato što je 10-rostruka nagrada. Ali Allahova nagrada nema kraja. I zato je vječno džennetlija vjernik u džennetu. I zato, zašto će džennetlija ući u džennet, vjernici? Zato što kad bi poživjeli još 50, još 100, još 1000 godina, oni bi činili dobro radi gospodara. Zašto će nevjernik u džehennem ući? Jer zato što je učinio taj i taj grijeh. Možda se i pokaje. I mi molimo Allah da mu otvori srce. Zašto će nevjernik ući u džehennem vječno? Zato što kad bi poživio još 50, još 100, još 1000 godina, kad bi do sudnjeg dana živio, on bi govorio, Bože, tebe nema, neuzubila. Ja tebe ne vjerujem. Ja ću da radim kako mi strasti moje govori. I zato molimo Allaha da nam čuva dobre konstante u našem životu. Dobre navike. A jedna izreka kaže, loše navike su poput udobnog kreveta. Lahko u njih upadamo, ali teško iz njih izlazimo. Zato dobro vodite računa u kakvo društvo ulazite. Jer lahko se pokvariti, ali teško ostati dobar. Zato vodite računa kako je vaše ponašanje. Jer da bi bio odgojen, da bi bio čestit, da bi lijepo se ponašao, to zahtjeva trud i energiju i napor. A da bi bio pokvaren, da bi bio nemilosrdan, da bi bio lopov, da bi bio onaj koji drugima pravi probleme, ne treba puno truda za to. Samo se prepustiš strastima, ulici, društvu, svi to radi i postaneš takav. Ali da bi napravio razliku i kvalitet, moraš trud neki da uložiš. I zato uvijek molimo Allah da nam čuva te dobre konstante. Na to me podsjetilo ovaj okrugli broj hadisa do kojeg smo došli. Koliko je hadisa iza nas i druženja. I zato, braćo i sestre, jedna od nagrada dženetljama u džennetu, i to nek bude naša dova isto večeras, je da će se dženetlje okupljati na jednom trgu u džennetu. Ovo bilježi imam Semerkandi u svojoj jednoj knjizi. Interesantna je predaja, ali više kao posticajna dobra djela. Kaže, okupljat će se dženetlije na tom trgu i tu će se sjećati trenutaka koje su zajedno proveli u pokornosti Allahu. I onda će kada, sjećaš se ti kad smo mi onoga dana uzeli kese iz ruku one nane stare komšince i mi joj odnijeli ono tamo. Sjećaš kad smo mi uzeli pa snijeg ispred vrata, očistili ispred kuća drugih ljudi. Sjećaš se, ne znam, kad smo nahranili onoga tamo gladnoga jetima ili onoga migranta, vidio sam da je bos bio pa sam mu kupio nešto da pojedi. Jedan drugom će govoriti. Sjećaš se kad sam za ruk uzijel onoga baba i umjesto da ode da gleda utakmicu u kafani, došao sa nama na halku i nakon toga počeo da klanja. I stalno će govoriti, sjećaš se kad je to, sjećaš se kad je to. I onda će kazati, možda nam je Allah zbog tog dobrog djela sve naše grijehe oprostio. E mi molimo Allaha da nam ovo naše druženje, naš dolazak ovdje, učenje ovdje, odgajanje ovdje, nastojanje da naučimo i primijenimo, a ne da budemo viđeni, a ne da samo slušamo. E da nam to nastojanje bude, ako Bog da, zakup, ako Bog da, iskup kod gospodara na sudnjem danu i da nas, ako Bog da, gospodar svoju milost počne. Amin, arhamar rahim. 780. hadis. Prije poglavlje glasi bab džehril imam bi ta'min. Poglavlje o tome kako imam treba da podigne glas i da na glas izgovori amin u namazu. Pa prije hadisa ide jedan mali uvod kojeg pravi Imam Buharija, predaja takozvana muallek predaja koja nema seneda, nego samo spominje izreku nekog od ashaba, tabina ili nekoga od velikana prvih generacija. Pa kaže, وَقَالَ عَطَاءٌ, rekao je Ata. Ata, na njeg, tu se misli na Ata ibn Ebi Rabah, jedan od velikana iz generacije tabina. Vjerujte, braćo i sestre, da mi uzmemo za uzor u svome životu ashabe, tabine, u odnosu prema dunjalku, u odnosu prema nauci, u odnosu prema ibadetu, u odnosu prema ljudima, prema nemuslimanima, vjerujte, da ih uzmemo kao uzor, čitav svijet bi nam pod nogama bio. To je Allahov zakon. Ali mi znamo ko je nama uzor. Mi znamo ko danas je taj ko je interesantan omladini. Znamo koga žele da gledaju, da slušaju, s kim da se druže. Znamo ko za 2-3 dana nakuca milijarde pregleda. Neko ko promoviše kvazi vrijednosti, lažne vrijednosti. Zapravo nisu nikakve vrijednosti u pitanju, nego šetanov način života. E na nama je da mi sebi kažemo, hajmo ako Bog da živimo istinu, da živimo na pravi način. I generalno je da znate, evo, u prosvjeti sam dugo bio i sa drugim prosvjetarima kada razgovaram, pazite, u suštini, evo, u razredu, na primjer, 20 učenika otprilike, recimo 30 učenika imate, 20 je prosjek, 5 je ispod prosječno, a 5 je recimo iznad prosječno. Hoću da kaže da je uvijek je manjina ta koja je kvalitet. Nemojte očekivati da kvalitet bude kod svih ljudi. Nemojte očekivati da svi ljudi žive principe istine. Nemojte očekivati da ljudi mogu da kažu ne, zato što imaju neko jako da. A to da mu je vjera njegova usmjerila. Nemojte to kod većine ljudi očekivati. Ali kaži sebi, ti sebi kaži, Allahu učinimo od one manjine koja je tebi pokorna. Ne gledajte druge, gledajte sebe. Allah kaže, وَقَلِيلُ مِنْ عِبَادِيَ شَكُورُ, malo je robova mojih zahvalno. Allah kaže, وَلَكِنْ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ, većina ne zna. وَلَكِنْ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ, većina se ne zahvaljuje. U manjini je kvalitet. I ne gledaj druge, nego ti se trudi, moli Allaha da budeš u toj malobrojno kvalitetnoj skupini. Učimo od ashaba, od tabiina, bez obzira što većina drugih uči od nekih drugih ljudi, ne podcjenjujući nijedno zanimanje, nijednu umjetnost, nijednu granu kojom se ljudi danas bavi. Ne ulazim u to, ali ja govorim da mi imamo najbolje uzore u prvim generacijama muslimana, koji je odgajao ko? Allahu najdraže stvorenje, poslanik sallallahu alaihi sallam. Kaže Ata ibn Ebi Rabah, moram jednu predaju za njega ispričati. Došao jedne prilike u prodavnicu da nešto kupi. Kupovao neki zemljani sud. Nešto što je od prašine napravljeno, generalno, nešto kupio. I dijete mu prodaja, otac od tog djeteta nije bio u tom trenutku okrenut prema njima i dijete hoće da mu proda, kad okreće se babo od tog dječaka i kaže, znaš li bolan ko je ovo? Ovo je Ata ibn Ebi Rabah, velika našeg grada, naše generacije i tako dalje. Kaže, nemoj njemu, ne kaže, dadni mu to, nemoj da bi mu naplatio, nemoj da bi, što mi kažemo kolokvijalno, da bi mu uzeo puno. A onda ovaj uzima taj sud i vraća ga tamo, tu posudu vraća. I kaže on njem subhanallah, kaže mi smo ljudi koji kupuju stvari svojim novcem, a ne svojom vjerom. Mi smo ljudi koji kupuju stvari svojim novcem, a ne svojom vjerom. Ne idem ja u džamiju da steknem interes kod nekog. Ne postim ja Ramazan da se hvalim pred kolegama. Ne udjeljujem ja da me ljudi spominju tamo. Postaviti stvari tako. Ne činim ti dobro zato što želim da me hvalite, nego zato što Allah to voli. Dakle, vjera je tvoj način života, a ne interes neki koji hoćeš dunjaluk. I izazov našeg vremena je oduprijeti se trendu da se iza Allahovog imena prikriva nešto čim Allah nije zadovoljan. Nemojte to da radimo, braćo i sestre. Nemojte da budemo ljudi koji imaju jedno lice pred ljudima, a Allah zna njihovo pravo lice. Izazov našeg vremena. Mi smo ljudi koji kupuju svojim novcem, a ne svojom vjerom. Ata ibn Ebi Rabah. I rekao je Ata, amin, amin, duaun. Kaže, amin. Amin je dova. To je njegova samo rečenica. Amin, što mi kažemo u namazu, amin koji kažemo kad učimo dovu, kažemo to je dova. Dakle, generalno da znate, vjerujem da ste znali, ali amin kad se kaže to je dova. I zato imate, subhanallah, interesantan detalj. Kad Allah Đelešanu u Kur'anu govori za Musa alejhi selama, zašto mi učimo zajednički dobu? Zašto mi kad molimo gospodara kažemo, kaže amin, subhanallah. Zato što ne znaš čiji je amin. Amin znači uslišaj Allahu, ukabuli Allahu. Ne znaš čiji je amin će biti kabul kod Allaha, pa da svima Allah tu dovu primi. Kad u Kur'anu Allah govori tamo za Musa alejhi selam, Musa alejhi selam kaže Allahu, dao si faraonu to i to, dao si mu imetak. Suri Unus se to spomni. Kaže, gospodaru, uništi ga. Allahu, zabavi ga sobom. Srce mu njegovo učini tvrdi. Dakle, uči dovu protiv njega jer mu je zulum veliki uradio. Sljedeći ajet na sljedećoj stranci kaže Allah Đelešanuhu Kale kad uđibe da'vetukuma. Kaže Allah, reče, vašoj dovi je Allah uslišio. A vamo piše, reče Musa. Musa kaže, Allah uništi faraona, podari mu ono što je zaslužio. Srce njegovo učini okrutnim. Musa uči dovu protiv faraona koji zulum čini. Kaže, nek vidi kaznu na sudnjem danu. Samo Musa uči dovu. Allah onda kaže, dovu vas dvojice, kaže, Allah je primio. Kako dovu dvojice, a vamo je bilo vakale Musa? Zato što kaže učenjaci tefsira, Harun alejhi selam je bio sa Musaom i govorio je amin na tu dovu. Amin, Allah usliši. Ali iako je samo amin govorio, kao da je učio dovu. Dakle, amin je dova i amin je dova. Zato nemojte se nekad igrati s tim stvarima, kad nekad neko od ljudi, to nama trend ovaj donosi i nekad se ljudi poigravaju, znate, olako ljude nazivaju, ti si kafir, ti si munafik, onako šale se, znate, šeitane, munafiče, šale se ljudi. I može neko u tom trenutku reći amin na nešto i da ga Allah učini od takvih stvari. Neka neko kaže kletvu, posebno sam spominjao, nemoj da roditelji da kunu svoju djecu, čuvajte se kletvi. Nemojte proklinjati jedni drugi. Jer kletva je nešto što ide do nebesa, ako se odbije i ne ode na onoga koga proklinješ, vraća se tebe. Zato čuvaj se ono amin kod nekih bezazvanih stvari, kod, ne daj Bože, ismijavanja. Amin je golemo. Allahu kabuli. Allahu učini da bude ta dova onako kako ta insan uči tu dovu. Emmene ibn Zubeir, wa men varaehu hatta inne lil mesđidi la leđeten. A onda kaže dalje Buharija ovdje, da je Ibn Zubeir, Abdullah Ibn Zubeir, jedan od velikana, naravno, učio je, predvodio je namaz, a iza njega su bili ashabi, ljudi koji su, kaže, kada bi proučio veledalin amin, kaže, nastao bi onako jedna graja lijepa, jedan odjek u mešćidu. Kad bi svako kazao amin, nastao je, kaže, jedan odijek u mešćidu. Pasite dalje. وَكَانَ أَبُو هُرَيْرَةَ يُنَادِي الْإِمَامَ. A Ebu Hureyre bi dozivao imama. La tuftini bi amin. Nemoj, kaže, da mi promakne amin. E sad imate dva tumačenja. Može biti da bi ga dozivao kad bi kasnio na namaz, pa bi govorio polako, uspori sa fatihom da stignem na amin, a može da bude da mu je govorio kad završi namaz, nemoj da brzo prelaziš sa fatihe na suru da bi mogao reći amin. Dakle, bilo je bitno Ebu Hureyri da kaže, da dočeka da bude na namazu, da kaže amin. Sad, da li je u sebi ili glasno, to ćemo vidjeti. Okale Nafija, kazao je Nafin, kane Ibn Omer. Nafija je kazao da je Ibn Omer. La jedauhu wa jehudduhum wa sami'atu minhu fi dhalike hajr. Abdullah Ibn Omer, kaže, nije, kaže, ostavljao amin nikada da ne izgovori, uvijek je htio da izgovori amin i podsticao je druge, a od njega sam čuo da je u tome veliki hajr. Dakle, ovo imam Buharija, prenosi od ashaba, od tabina i tako dalje. Sad hadis idem. Hadesena Abdullah ibn Jusuf. Kala ahberena Malikan ibn Šihab, an Sa'id ibn Musejib, wa ebi Salamete ibn Abdirrahman, ennehuma ahberahu an ebi Hurerete, enne nebije sallallahu alaihi sallam qal. Sened glasi ovako. Pričao nam je Abdullah ibn Jusuf, njega obavijestio Malik, prenoseći od Ibn Šihaba, ono od Sejda Ibn Musejiba, Ebu Seleme, Ibn Abdurrahmana, da su ga njih dvojica izvijestili, prenoseći od Ebu Hureyri. Dakle, senet se veže za Ebu Hureyru, radijallahu anhu. Da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, rekao, pasti, hadis je kod Buhari. Poslanik, alaihi sallatu wasallam, je rekao, Ida emmenel imamu fe emminu. Kada imam kaže amin, i vi kažete amin. Hadis glasi ovako, kada imam kaže amin, i vi recite fe emminu, i vi recite. Ovdje se ne spominje, nigdje u Buhari nema, nije rekao je li glasno, je li tiho, samo proučite amin. Pratite dobro. Fe innehu men wafeqa ta'minuhu, ta'min el melaiketi. A onaj čije se amin podudari sa riječju amin koje melek izgovori. Gufira lehu ma taqaddama min dhanbihi. Allah će mu oprostiti manje grijehe koje je do tada učinio. Ovdje hadis nam ukazuje na to da je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada klanjamo za imamom, odnosi se naravno samo na noćni namaze. Svi se učenjaci slažu da na podne na ikindiji nema glasnog nikakvog izgovaranja amin. Jer imam uči za sebe i naravno džematlije, kazali smo, po našem mezhebu ne moraju ništa da uče, po drugim mezhebima dozvoljeno da se nešto prouči, ispravan je namaz, oboje ispravno. Sad ovdje govorimo o fenomenu, odnosno pravilu sunnet izgovaranja riječi amin. Odmah da razumijete, da znate, u Buhari ovo je hadis koji to tretira, ovako se hadis spominje. Ima hadisa drugih, kod Ebu Dauda i kod Tirmizija gdje se govori فَأَمِّنُوا bil džehri, pa je, kaže, glasno izgovarao. Pa bi ashabi glasno izgovara. Ali isto tako, ima hadisa koji se spominju vjerodostojno, također kod drugih mu hadisa, od Vajla ibn Huža. Spominje se predaja od Omera radijallahu anhu, od Alije radijallahu anhu, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije glasno izgovarao amin. I da je bila praksa medinelija mnogih da ne izgovaraju na glas amin. I zato se ulema podijelila ovdje. Hanefije, Malikije smatraju da se amin izgovara u sebi. Dakle, niko ne spori, treba izgovoriti, samo je pitanje da li glasno ili u sebi. Hadis kaže u Buhari i da emmenel imamu fe emminu. Dakle, kad imam kaže amin i vi kažete amin. Samo je pitanje da li glasno ili pitanje u sebi. Hanefije, Malikije smatraju u sebi treba da se. Na osnovu predaja koje su također vjerodostojno prenesene. A Hanbelije i Šafije smatraju da je sunnet da se izgovara na glas. Pazite, da razumite jednu stvar, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem 23 godine pozivao, 13 godina u Medini javno. Nije Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem zakivao obredne prakse na način da oteža muslimanima, nego nekada bi radio ovako, nekada onako. Da bi što više ljudi ušlo u okrilje Božije milosti, okrilje ispravnog sunneta i namaza. Dakle, prirodno je da nekad uradio, nekad bi kazao poluglasno amin, a nekada bi samo kazao u sebe. Jer to su stvari koje su sunnet. Nekad je hal takav, raspoloženje. A Hanef jedan od argumenata koji navode zašto se amin izgovara u sebi. Kažu amin je dova. A kuranski princip za dovu je Ud'u rabbekum tadarruan wa khufje innehu la yuhibbul mu'tadin. Allah, kaže, ponizno, iskrušeno dozivajte. Ne voli Allah one koji pregoni. I generalno, znate, naši su stari kazali, čim vidiš nekoga da puno zikrite, spiha, da nekako glasno uči dove, Allah zna kao da je licemir. Znate, kad stanete pored nekog u namazu i svaki mu harf čuješ. Pa zna gospodar za to. Pa on zikri sada za sebe ili zikri u džematu, pa on... A zna gospodar, ne ometaj druge. Suština je da se tvoje amin poklopi sa amin meleka. A šta znači da se amin naše poklopi sa aminom? Da uđeš u stanje koje je stanje meleka. Ti možeš iz svog glasa da govoriš amin, a srce ti nije ubijeđeno da Allah prima, i da Allah daje, i da Allah uzima. A ti galamiš glasno amin, čitava džamija od tebe ori. Misao, suština ovoga jeste da insan uđe u hal, u stanje, takvo da kada prouči Fatihu i kaže amin, ubijeđen bude da ga Allah uvrstio u okrilje onih koji su na pravom putu. U okrilje oni kojima su blagodati dani, a ne oni koji su na zabludi, koji su skrenuli sa pravog puta i na koje se Allah rasrdio. I zato vas molim ovdje sa edebom, dakle, ako situacija ovakva, ja sam uvijek govorio, stavi ispravan jedan i drugi, to te sva ulema slaže. Uvijek podržavajte praksu većine stanovnika toga grada. Uklapajte se u praksu većine stanovnika našeg grada. Većina ljudi ovdje klanja po hanefijskom mezhebu. Većina ljudi ovdje ne govori na glas amin. Učili su tako stoljećima, a ispravno. Sunnet je i ovako i onako. I onda nemoj da misliš da ti sada slijediš sunnet, da kao ja ću primijeniti sunnet, evo treba da se uči glasno jer ima stavova koji kažu da treba da se glasno uči, a u isto vrijeme zanemaruješ i možda rušiš farz tvoj da očuvaš jedinstvo u svome džematu. Jer onaj tamo ne zna da imaju tri mišljenja. I ne razumije tvoja. I onda ti, zato ulema uvijek savjetuje, klanjajte kao što klanja većina stanovnika vašega mjesta. Jer je ispravno, i to je na sunnetu utemeljeno. Nije neko izmislio pa rekao sad ćemo ovako klanjati. To što se neki hadis nalazi u Buhari, a evo kažemo u Buhari isto ovako piše, spominje. To ne znači da ako je neki hadis kod Ebu Davuda, prenosi ga Vajl ibn Hudžr, a ne prenosi ga Ebu Hureyre, to ne znači da ovaj slabi od ovog hadisa. Dakle, izbacite iz glava to mišljenje da su samo hadisi u zbirci mama Buhari vjerodostojni. jesu najvjerodostojniji. Dakle, zbirka u kojoj su samo vjerodostojni hadisi, ali ima vjerodostojni hadisa i kod Ebu Dauda, i kod Tirmizije, i kod Nesaija. Dakle, bitno je to da razumijemo pitanje sa fikske strane na pravi način. Nadam se da je ovo u ovom kontekstu jasno. Ja uvijek, znate, gledam suštinski na stvari. Sad sam kazao, nemoj da dođeš u džamiju, da galamiš, govoriš amin, da te ljudi popreko gledaju, a ti opet u srcu svome sumnjaš u Allaha. Hajmo ovo da učimo. Ovo kroz taj amin da naučimo. Kroz ovo Allahu uslišaj. Nekoliko stvari. Prva stvar, kad tražiš od Allaha, traži sa edebom. Sa edebom traži od Allaha. Nije pojenta da se... Jer kad imate 100 ljudi koji poluglasno kažu amin, naravno da je to kao roj pčela, da se lijepo čuje. Ali ne treba sada da odzvanja čitava džamija, da se zidovi tresu. Ne prenosi se to da ashaba. Prenosi se da su kazali i kada bi neko i poluglasno rekao sa edebom, onda bi se naravno to čulo. Dok neki ashabi, kao što rekao, u drugim predajama nisu izgovarali na glas. Molim vas, dajte da ovo učimo kroz ovu lekciju. Fikski je lako. Ispravno ovo. Preporučujem, savjetujem ovako. Kao što se klanja, kao što se kod nas primjenjuje dugo. Ali ovo je teže naučeno. Ovo, da tražiš od Allaha sa edebom. Sa edebom da tražiš od Allaha. Šta to znači? Da zamislite kroz primjer. Zamisli, dođeš čovjeku, pitaš ga da ti posudi novac, da ti učini uslugu i dođeš i treseš ga, na primjer, ne znam, za njegovo rame, vučeš ga za rukav, daj mi to, hajde uradi mi tu uslugu. Kad bi vi tako čovjeku radili neku uslugu? Jedino ako te ucijeni, ako te primora ili bilo šta. Velillahi l-methelul a'la, Allahu pripada najljepši primjer. Isti je odnos čovjeka prema gospodaru. Kada bez edeba tražiš od Allaha, kada si glasniji pred ljudima nego što je tvoje srce glasnije u ubjeđenju u njega, znaj da je to loše traženje od Allaha. Pojenta je da sa edebom od gospodara tražiš. Jedan insan preselio u generaciji tabina i grešnik je bio i sada htjeli su da jedan učenjak iz tog mjesta da mu klanja dženazu. A onda kaže on, a ne znam da li da mu ja klanjam dženazu, griješio je prema gospodaru, nekako strah me da možda ću dati ljudima loš primjer. A onda žena njegova, kaže, supruga od toga koji je preselio, kaže, on je u zadnjim trenucima svoga života pisao nešto na papir i ostao mu je papir u ruci. Daj da vidimo šta je to. I na tom papiru piše, napisano, u zadnjim trenucima njegovog života, kaže, gospodaru moj, moji grijesi su veliki, ali znam da je tvoja milost veća od mojih grijeha. Allahu, ako se tebi može nadati samo onaj koji je dobar, pa kome da se nada grešnik poput mene? Allahu, ja nemam puta do tebe, osim puta milosti tvoje. Allahu, uzmi me sebi kao muslimana. I onda nakon toga su kazali, hajmo da mu klanjamo dženazu. Lijepo tražiti od Allaha. Znak da ti Allah primio dovu jeste da osjetiš jekin ubjeđenje u svome srcu. Hoćeš da znaš prima li ti Allah dovu? Znak da znaš je li ti Allah primio dovu jeste da osjetiš ubjeđenje u Allaha da će ti se odazvati na dovu. Udu Allahe o entum muqinune bile iđabe. Kaže Rasulullah sallallahu alaihi sallam, dozivajte Allaha ubijeđeni da će vam se odazvati. Znak da ti Allah prima dovu. A svi to želimo da znamo. Koji je? Da je srce tvoje ubijeđeno da će mi Allah. I zato nas je ulema naučila. Budi takav insan koji kad dovi izađe na veliku livadu gdje danima kiše nije bilo i hoćeš da tražiš kišu od Allaha. Zato što je suša, zato što treba usjevima, što treba životinjama. Izađi na tu kišnu dovu i ponesi kišobran sa sobom. Jer si ubijeđen da će Allah kišu dati. Dođe ti doktor i kaže, vi ste, imate problema, teško da ćete vi možda moći da imate, da postanete otac i majka. Teško, medicina ovog vremena govori teško. A ti budi takav vjernik, budi takav musliman koji doziva Allaha na takav način da iako ti doktor kaže male su šanse da budeš roditelj, da ti možda kupiš i pripremiš kreveti za svoje dijete. Jer si ubijeđen da će ti Allah dati. To je dova, to je amin. Rekao glasno ili rekao tiho, srce je pojenta, braćo i sestre. Da si ubijeđen u Allaha uzvišenog. I zato vas molim da ovo kroz priču o amin naučimo. Možda doviš sad Allahu za nešto. Ali znaje da će ti Allah dati to kada on bude htio, u vrijeme koje bude htio, na način na koji on hoće. Ibrahim a.s. porušio one kipove tamo. I u tom trenutku uči dovu i kaže Rabbi hebli mine salihin. Allahu, počasti me da imam čestito potomstvo. Kao mladić od 16-17 godina. Znate kad me Allah potomstvo dao? Kao starom čovjeku koji 90 godina ima. 80 godina Allahov poslanik čekao da mu se dova primi. Nije dova shopping lista, ovo hoću, ovo neću. Dova je da te odgoji, da se prepustiš Allahu dželle šanuhu volji i upravljanju. I zato kad kažeš amin u namazu, nek ti je to na umu. To je sunnet kojeg treba od Resulullaha da naučimo. Nije on ashabe ispravljao kad vidi da neko prouči glasno ili tiho amin. Zato što je oba ispravno. I na kraju krajeva imate hadisa i predaja koji se govori da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kazao, kada slijedite imama, kad kaže početni tekbir i vi ga recite. Kada ode na ruku i vi ga pratite. Kada kaže semi Allahu limen hamide, vi kažete Rabbena velekel hamd. I kada kaže amin nakon Fatihe i vi to recite. I početni tekbir i odlazak na ruku i semi Allahu limen hamide, Rabbena velekel hamd, mi to sve u sebi kažemo, je li tako? Ista je logika i za amin. Dakle, nije insistirao glasno. Sunnet je da kažeš u sebi. Ali koji amin moraš da razviješ? Ovo ubjeđenje da Allah daje. I zato u Kur'anu imate samo 10-ak ajeta. Koja je to Allahova mudrost? 10-ak ajeta koji govore o tome da Allah dželle šanuhu, da pitaju Resulullaha ashabi nešto. I kažu jes eluneke. 10-ak puta u Kur'anu. Pitaju te za ovo, pitaju te za ono. I pazite, od 6600 ajeta, 10-ak ajeta nije puno. 10-ak ajeta koji govore pitaju te ashabi. Zašto je tako malo ajeta na frazu pitaju te? Zato što ashabi nisu pitali zato što su zapitkivali, nego su pitali da bi primijenili. I kad dobi odgovor, on dok to primijeni nema više vremena da zapitkuje, da postavlja potpitanja. Znači, to je način života. Idemo da radimo tako. Ne traži opravdanje, nego nastoji da primijeni ono što mu se kazalo. Jedan od takvih ajeta specifičan, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي, kad te robovi moji za mene upitaju, فَإِنِّي قَرِيب, ja sam blizu. Nema posrednika ovdje. I gledajte kako je Kur'an precizan, subhanallah. Kaže gospodar ovdje, kad te robovi moji za mene upitaju, ja sam blizu. Odazivam se molbi onoga koji me doziva. Smisao dove, braćo i sestre. Smisao onog aminu namazu je ovo. Kad te robovi upitaju za mene, ja sam blizu, kaže Allah. Allah zna za tvoj problem. Allah zna za tvoju suzu. Allah zna za tvoju želju i čežnju. Allah zna za tvoju brigu. Znajte da Allah zna, da nije nemaran gospodar prema tome, subhanallah. Zna Allah za to, nije te zaboravio, nije te zanemario. Ali gospodar će ti to dati u trenutku kad je najbolje za tebe. Kad ti naučiš ovo iz dove. To što ti je Allah blizu, u Kur'anu dolazi prije ovoga, odazivam se na dovu. Jer te Allah uči da ti je važnije to što ti je Allah blizu nego da ti dadne što tražiš. Zamisli da ti Allah dadne sve što hoćeš u životu. Imaš 100 želja i Allah ti sve primi. Zamisli, gospodar ti dadne sve što želiš. A ti od 100 stvari koje stražiš, 100 dobiješ. A ni u jednom trenutku, recimo, neuzubila, ne osjetiš da ti Allah blizu. Zar misliš da si nešto vrijedno dobio? To je smisao tovi. To je smisao priče o amin. Da odgoji srce, da bude glasno u ubjeđenju Allaha dželle šanuhu. Nemojte zanemarivati dovu, braćo i sestre. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže mu Allah, i sad ti ću završiti. Allah mu kaže inneke la tehdi men ahbebte. Kaže mu Allah, ti ne možeš uputiti koga voliš. Hej, Allahovom poslaniku, najboljem stvorenju, ne možeš ti uputiti koga ti voliš. Allah upućuje. Šta ti preostaje Allahu poslaniče? Dova. Dova ti preostaje. Ne upućuješ ti. Ti ga voliš, ali ga ne upućuješ ti. Allah upućuje. Tebi je preostala dova. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem digne ruke i kaže Allah uputi Deus, i Allah uputi pleme Deus. Allah uputi pleme Gifar, i Allah uputi pleme Gifar koji su bili drumski razbojnici. Braćo i sestre, dova je mijenjala narode. Dova je narode mijenjala. Što misliš da dova ne može tvoj život da promijeni? Što misliš da dova ne može promijeniti tvoga bračnog druga, tvoje dijete, tvoje roditelje? Može ako Bog da. Kad uradiš sve što je do tebe i sa ubjeđenjem Allaha zamoliš. Molimo gospodara da nas počasti, da naše amin u našem namazu bude ako Bog da iskreno, da naše amin u našem srcu bude glasno i jasno i da nas gospodara ako Bog da počasti da budemo od onih robova kojima će primiti dove na dunjalku i dati nam svako dobro od sebe na sudnjem danu u džennet Firdevs. Amin. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim delom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo da la ilaha illallah stane u srcima našim. Allahu, molimo te da sa dunjalka odemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, učini nas od iskrenih robova svojih. Učini nas od onih strpljivih robova svojih. Učini nas, Gospodar, od malobrojnih robova s kojima si zadovoljan, Gospodaru naš. Allah, počasti nas da dočekamo mubarek mjesec Ramazan. Allah, daj da dunjaluk imamo u rukama, da ne bude u srcima našim. Allah, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allah, kada u životu naiđemo na blagodat, daj da se tebi na blagodati zahvaljujemo. Kada u životu naiđemo na iskušenje, Gospodar, daj da se tebi u iskušenjima vraćamo. Gospodaru, počasti nas, nemoj nas poniziti, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Oprosti nam, Gospodaru, sve naše propuste, sve ono što smo zaboravili, sve ono što nismo radili kako treba. Allah, počasti nas da na sudnjem danu budemo u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Gospodaru, sačuvaj nas od zavidnosti, od oholosti, od mržnje, od svake druge duhovne bolesti. Oni koji su bolesni, ti zdravlje podari. Oni koji su tužni, ti tugu razgali. Oni koji žude da se hajli ožene i ludaju, Gospodar, ti braći drugom počasti. Gospodar, pomoži našim studentima da steknu hajli korisno znanje, da služe našoj zajednici. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milosti na danu kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-Fatiha.